Uplakana kačavenda hitno izvedena iz elite, potresne scene u realitiju Milena uništena zbog smrti majke. Milena kačavenda je saznala da joj je majka preminula, momentalno napustila elitu. Milena Kačavenda, učesnica elite, prošle nedelje nakratko je napustila belu kuću, ne bi li u bolnici obišla majku, koja je bila na odeljenju intenzivne nege, a kako saznaje Pink, majka joj je danas preminula. Milenina majka nije izdržala, te je preminula samo dan nakon što je napunila 70 godina. Obezbeđenje je ušetalo na imanje, pa saopštilo Kačavendi tužne vesti, a potom joj poručili da napusti realiti što je ona odmah učinila. Ukućani su se okupili oko nje kako bi je utešili dok se ona raspadala od tugije. U Suzano je napustila velelepno imanje u Šimanovcima kako bi sahranila majku.